Ne uvjet i zabrana, molba svima kojima smeta postrojbe HOS-a, Hrvatskih obrambenih snaga i njihova insignija da zaobiđu Vukovar. To je molba jer smatram licemjernim hodati ulicama ovoga grada, kako sam rekao, gdje imamo ulicu posvećenu dragovoljcima HOS-a, imamo most pripadnika HOS-a, imamo bistu, imamo sliku u uredu gradonačelnika pripadnika HOS-a. Vidit ćemo dakle što ima za reći i gospođa Lilijen, koju poznam, s kojom sam puno puta surađivao. Mogu samo poručiti gospodinu Plenkoviću da je žalosno što se sakriva iza obitelji, ali za one koji ne znaju moram reći da i neka zapamte te stvari, da ja nikad ne radim neiskreno i bez podloge stvari.